Lijep pozdrav, dragi moji pratitelji sjajnog srca. Evo, kao što vidite, ako ste primijetili, ne možete mi pronaći kanal Sjajno srce na YouTube-u. To je zato što mi je kanal hakiran. Ne znam, neko je provalio šifre i hakirao ga je. Očito svjetlo nekome smeta, ali naravno svjetlo je jako i svjetlo se nastavlja. Ja sam sada u pregovorima sa YouTube-om, odnosno to se zna događati, tako da rečeno mi je da će sve biti u redu, ali evo da trebamo malo biti strpljivi, da se to riješi pa da se kanal meni vrati. U međuvremenu ću na ovom kanalu snimati videa i naravno bit ćemo tu, družit ćemo se i radit ćemo stvari kao i do sada, dobre i plemenite stvari. Tako da možete kazati svima koji su moji pratitelji da je privremeno kanal ovaj i da me mogu tu pratiti. Ja sam sada, što se tiče naše nagradne igre, kad mi se vrati moj kanal, onda ćemo je nastaviti i proglasit ću tada nagradne dobitnike, za sve one nagrade koje sam vam rekla da će biti vezano za moje usluge. Vezano za individualna čitanja, pitali ste me, možete ih i dalje naručivati, naravno dolje u opisu videa ću ostaviti linkove, a sve ostalo, kažem, nastavit ćemo onda, kada se moj kanal vrati. Ja vjerujem da ćemo onda biti još jači, još veći i još sjajniji. Ja sam sada izvadila par karata ovdje vezano što je to što nam božanstvo poručuje u ovom vremenu, jer kroz ovo što se meni događa, dakle to su samo energije koje su prisutne i izvukla sam 8 karata, sve su pozitivne, sve karte su pozitivne, tako da dakle, prva karta je karta božanske žene. Ovo su one moje karte Sjajno srce. Dakle, prva karta božanske žene. Kaže Divine Feminine in her power. Božanska žena u svojoj moći. Intuitivna, očaravajuća, magična, njegujuća, senzualna boginja. Dakle, božanstvo u ovim vremenima šalje poruku i ja to cijelo vrijeme osjećam i kad mi se dogodilo to kad sam vidjela da je YouTube hakiran, dobila sam unutarnji glas Mladenka, Dena, tvoje sjajno srce je u tebi i tvoj kanal je samo manifestacija toga, izvor toga je u tebi i što god se događa ti to možeš rekreirat, ponovno kreirat, odblokirat, jer izvor je u tebi. I to je zapravo poruka svima vama koji me pratite, je da zaista shvatimo da je unutar nas to blago, unutar nas i da zaista imamo tu poveznicu sa božanstvom, da je još više ojačamo i da budemo u svojoj božanskoj moći, da li u svojoj božanskoj ženskoj, ovdje je došla energija božanske žene, ali u svojoj božanskoj ženskoj ili božanskoj muškoj moći. Nadalje, karte koje mi dolaze, kaže nova realnost se otvara, znači portal u novu dimenziju. Dakle, portal u novu dimenziju i good vibe, znači karta good vibe, znači karta piramide. Dakle, sve savršene karte koje govore i još karta kaže sve je upravo onako kako treba biti. Kaže sve je upravo onako kako treba biti. Ne boj se, dakle don't be afraid. Kaže božansko, don't be afraid, ne boj se. Više ova slika je ovdje negdje snimana. Ja sam sad ovdje na Splitskoj rivi, na zapadnoj obali. Kaže, ako vidimo stvari iz straha, to nas može dovesti do krivih zaključaka. Istina je da smo uvijek zaštićeni i voljeni. Dakle,
bez obzira kako na vanka stvari izgledale, istina je da smo uvijek zaštićeni, voljeni i da božanstvo, naša energija ide ispred nas, rješava naše stvari, rješava naše probleme i da božanstvo želi da ne gubimo vjeru. Vrlo često ovakve nekakve situacije, blokade koje vam se mogu javiti u životu su kao nekakvo zamračenje pred cvitanje. To se obično tako događa. Dakle, prije nego što će doći do ekspanzije, do manifestiranja željenog života ili do skoka u novu svjesnost, često se događaju ovakve male zamračenja, provokacije. Ja se sjećam tik prije nego što ću otvoriti svoj YouTube kanal, ja sam imala oduvijek intuiciju, ali u jednom periodu mi je nestala i ja sam rekla kao da ne vidim, kao da sam oslijepila, takav mi je bio osjećaj. Međutim, dobila sam opet unutarnji glas, Dena, uzeo sam ti maloga medu da bi ti dao velikog medu. Nakon toga mi se intuicija povećala, ekspandirala je, znači 1000%, jer prije toga nisam uopće bila u stanju čitati individualna, recimo poruke, individualna čitanja. Nakon toga sam dobila taj dar da mogu pročitati individualno, odnosno produbila mi se intuicija, ali prethodilo je zapravo nestajanje, kao osjećaj da je nestala ta intuicija. Zato sam imala osjećaj kao da sam oslijepila, jer vi kad se naviknete da imate unutarnji vid, ako ga u kojem slučaju nemate više, vi zaista jer to je moj vid, koji me vodi, unutarnji vid, onda imate osjećaj kao da ne vidite ništa. I nakon toga je moj kanal pokrenuo se, moja individualno čitanje, i zapravo sam počela raditi ovo što sad radim. Tako i sada. Ja imam dojam da je ovo taj moment, opet isto, i da nakon ovoga slijedi ekspanzija. A to vam pričam da i vi prepoznate te trenutke u svom životu i da u tim trenucima vaša vjera u sebe, u božanstvo unutar sebe bude još veća, neprikosnovena. I to je ono što božanstvo od nas hoće. Jer kad čovjek napreduje, kad postiže neke stvari, normalno da će imati ljudi kojima će to bosti oči. Jel? I zato nas božanstvo želi očvrsnuti i učiniti nas imunim na sve eventualne smetnje kada dobijemo ono što smo željeli i kada se manifestiraju naši najdublji unutarnje želje, unutarnje energije. Dobro, dalje koju smo imali, došla je karta blizanaca, blizanci u 5D realnosti, kaže upravo komuniciraš sa svojim blizanačkim plamenom ili svojom srodnom dušom telepatski. Dakle, mnogi od vas ćete imati intenzivne komunikacije, bilo u 3D, bilo u 4D, bilo u 5D sa svojom dušom, visokom srodnom dušom ili blizanačkim plamenom, jer kao što sam rekla, kako vi idete sve više i više u svoju autentičnost, tako se sve više i više spajaju se dakle božanska ženska i božanska muška energija. Ne mora biti u romantičnom smislu, ali neki oblik spajanja će se dogoditi i to je sad intenzivirano. Da vidimo, znači sve su do jedne pozitivne karta. Sljedeća karta je ova warm like land, topla kao zemlja, kaže božanstvo u zemlji se. Znači u ovom periodu potrebno je napraviti uzemljavanje, dakle što više radite stvari koje vas uzemljuju, koje vas evo vidite, ljudi prolaze, mene uopće više nije briga što ja snimam i to je jedna promjena koju uočavam kod sebe, prije mi je bilo neugodno. To je isto jedan znak da sam spremna. Znači, vi vašim ponašanjem, nekim novim aktivnostima šaljete svemiru znak da ste spremni za dobiti ono što vam je namijenjeno da dobijete.
Dakle, sljedeća poruka je o uzemljavanju. Znači, boraviti ovako na suncu, u prirodi, biti, znači disati duboko, sve su to stvari u kojima se čovjek uzemljuje, a najbolje se uzemljuje u prirodi negdje, da nema nekakvih podražaja ovih umjetnih, nego da bude u prirodi, da bude dakle u svom tijelu, znači da ne gubi se previše u mislima, nego da bude u svom tijelu. Jel? To je isto jedna od poruka. Eto ga. To bi bilo to, dragi moji. Da vidim jesmo li još šta dobili. Kaže, receiving and sending some messages. Ovako, ovdje će doći do neke komunikacije jer su došle poruke. Imat ćete u ovom periodu važne neke komunikacije. Možda čak neke, evo ja osjećam sada, neke nove ponude će iz neba pa u rebra doći kod vas. Vrijeme je, ja osjećam u zraku taj miris novoga, snažnijega, jačega, autentičnijega i s time dolaze neke nove poruke, neke nove ponude. Budite otvorenih očiju i ušiju. Koje su to poruke? Što je to što vam dolazi novo? I jednostavno osluškujte. To je to što se tiče toga, dragi moji. Eto da, želim vam lijepe nadolazeće blagdane. Ja ću sada lijepo još malo prošetati, pa ću se vratiti također svojim pečenju kolača i izradi francuske salate. To je ono što me popodne čeka i što ću s radošću raditi. Čuvajte mi se, budite vedri, optimistični, pozitivni, vjerujte u božanstvo unutar sebe i samo naprijed, dragi moji. Idemo hrabro naprijed, idemo u nešto novo, u nešto jače, u nešto veće. Ljubi vas vaša Dena i slušamo se i gledamo se. Sve ostale informacije možete pogledati u opisu ovog videa. Sve i dalje funkcionira. Stavit ću linkove i priključite se i na mojoj Facebook stranici. Tu ćemo komunicirati i strpljivo čekamo povratak našeg kanala zajedničkog Sjajno srce i radujem se unaprijed našim budućim aktivnostima za dobrobit svih koji me gledate. Bog! Ćao! Evo vam malo kadrova Splita. Evo u daljini je Split. Eto ga. Bog! Ćao!